Važne i velike vijesti stižu iz dvorane na Gripama. Naime, nakon gotovo 10 godina košarkaški klub Split izašao je iz predstečajne nagodbe. Košarkaški klub Split izašao je iz predstečajne nagodbe kao prvi i do sad, ja mislim, jedini profesionalni klub, sportski klub koji je to napravio. To je jedan veliki uspjeh i posljedica zaista predanog i strpljivog rada tijekom dugog niza godina. Sada je to kulminiralo ovim događajem, čime je košarkaški klub Split, dakle, financijski zdrav klub i sada se može u potpunosti fokusirati na sportske rezultate koje naravno svi želimo i očekujemo. Predsjednik nadzornog odbora Ante Vuković osvrnuo se na teške uvjete u kojima se klub do sada nalazio, što je uvelike kočilo razvoj kluba i njegove sportske uspjehe. Ova predstečajna nagodba omogućuje nam slobodnije raspolaganje imovinom. Što se tiče samog postupka predstečajne nagodbe, statistika govori da smo mi u trenutku pokretanja predstečajnog postupka, to je bilo 2013. godine, imali ukupno evidentirane obveze od 54 milijuna kuna. Dakle, to su jedne obveze koje su zaista pregoleme i daleko su nadilazile naše mogućnosti u smislu odnosa imovine i obveza. Mi smo pristupili izvršenju obveza po toj predstečajnoj nagodbi poštivajući redoslijed. Dakle, plaćali smo najprije državu, to su takozvani isplatni redovi. Dakle, redoslijed se, taj podjel, najprije smo plaćali državu i sve ostale i na kraju su došli sada vjerovnici, u širem smislu se zovu dobavljači, sa kojima smo isto trebali završiti, urediti te odnose. Normalno u tom postupku izvršenja obveza nije sve bilo lako, jer je klub imao, pored ovih preuzetih obveza, imao i novonastale obveze. Tako da je vrlo bilo teško pomiriti interese plaćanja ovoga iz prošlosti i plaćanja ovoga što trebaš sada i plaćanja onoga što trebaš u budućnosti. Grad Split odigrao je veliku ulogu u ovom važnom događaju stalnim financiranjem i potporom. Ono što grad Split, evo, to je moj resor, mi stvarno ulažemo u sportsku infrastrukturu. Možete sami vidjeti, u zadnjih tri godine legalizirali smo dvoranu KK Splita. Da, 89. dvorana je bila nelegalna, nije imala uporabnu dozvolu. To smo napravili, to je bio dugi proces koji nas je kočio oko mnogih stvari, kako oko fan shopa, kako oko nekih drugih stvari koje želimo da sutra klub ima. Tako dobili smo sad i stolice, radimo na sanaciji krova, solari su već postavljeni, uredili smo ovaj VIP salon, još nam imamo tri, ja bih rekao, mala projekta, velika su, te uređenje slačionica, postavljanje novih prozora, krova na dvoranu. Ja se nadam ubrzo i rasadnih uređaja u dvorani. I naravno, kao šlag na kraju, ja bih rekao, a to je uređenje trofejne sale, jer stvarno tamo imamo nešto, ja bih rekao, jedinstveno u svijetu za pokazati. Predsjednik košarkaškog kluba Split u izlasku iz predstečajne nagodbe vidi temelje za bolju budućnost kluba. To će nam puno pomoći poboljšanju likvidnosti i solventnosti kluba, pomoće nam i u rejtingu i kod dovođenja igrača, ali igrači znaju da smo financijski stabilan klub. Ono što želim naglasiti, želim se zahvaliti svim vjerovnicima i svima koji su radili na predstečajnoj nagodbi, našim poslovnim partnerima, našoj vlasti u gradu koji stoji iza nas, ali isto tako i reći da je naša ideja da i sami povećavamo prihode kroz sve druge aktivnosti tipa fan shopa, evo uskoro imamo otvaranje web shopa, do gradonačelnika vam je naveo koliko se ulaže u infrastrukturu i smatram da nekako klub u svim segmentima počinje biti kvalitetniji i to je naš dugoročni cilj. Naravno, sve to želimo sportski rezultat i bit ćemo ustrajni u tome, cijenimo našu konkurenciju, poštujemo, ali smatramo da imamo dovoljno kvalitete i znanja da u budućnosti i tu napravimo veliki iskorak. Do godine klub očekuje proslava 80. obljetnice, te se čelnici kluba kao nastavak na ovu lijepu vijest nadaju proslavi na najbolji mogući način uz osvajanje trofeja.